hrvatskih građana, birača. I kada se ide imputirati da kolega Vrkljan je imao glasova koliko je imao, mogu samo podsjetiti još jedanput na kampanju koju je vodio, da se glasuje za predsjednika školu iz političkih razloga pokazivanja snage, ali je on isto tako osnivač te stranke, tako da je njegov mandat jednako vrijedan kao i moj. A ja sam zajedno sa svojim prijateljima i suradnicima itekako radila na svojoj kampanji i kroz taj rad u kampanji sam i osvojila preferencijalno najviše glasova izravno ušla u sabor. Dakle, naša dva mandata su jednako vrijedna i jednako legitimna. Isto tako se provlači govor o novcu. Da sam gledala novac i materijalnu stranu, mogla sam poput kolege Zlatka Hasanbegovića na početku mandata osnovati svoju stranku i tih 30.000 kuna koliko mjesečno saborski zastupnik dobiva za svoj politički rad, dobiti za sebe. Ja to nisam napravila. Ja sam tu dokazala svoj iskreni pristup. Istini za volju, nisam znala za deficitarne ove probleme u Domovinskom pokretu, iskreno sam pristupila i potpisala. Tako da će taj novac, mojom voljom i odlukom, i smatram da je to korektno i jedino moralno ispravno, sve već 4 godine ići u Domovinskom pokretu. Politički program koji je sažet u nacrtu programskih načela, koji su nažalost očigledno postali dokument raskola sa Domovinskim pokretom, sažima našu političku usmjerenost, naš politički rad, djelovanje do sada i ako Bog da i u buduće. Uvjerena sam da na toj platformi ne samo da postoje ljudi iz Domovinskog pokreta, nego daleko šire koji idu u tom smjeru. Jer znate, korupcija ne zna lijevo-desno. Borba protiv korupcije je borba za univerzalnu vrijednost za kojom onda slijedi vladavina prava, a koja je preduvjet za uređeno društvo. I to je većini hrvatskih građana u interesu. Jedini kojima to nije u interesu su korumpirane političke elite i one metastaze koje od toga žele profitirati. Tako da sam uvjerena da će to biti jedna puno šira politička platforma, ali stvarno je preuranjeno govoriti o bilo čemu takvoga. Dogodilo se prekjučer, jučer je bio blagdan, tako da evo, idemo vidjeti kako će se stvari razvijati, ali i kroz dosadašnji saborski rad, tu mogu posvjedočiti mnogi kolege u saboru, baš ovim temama smo se nalazili sa svih različitih političkih ideoloških pozicija. Dakle, tu kada je bila riječ o vladavini prava, tu kada je bila riječ korupcijska afera Krš-Pađen, tu kada je bila riječ što se događa s ovršnim zakonom, dolazili su razni ljudi iz raznih političkih stranaka, raznih ideoloških predznaka i gurali u isti smjer. Znači, to su ljudi koji su neopterećeni vezano s korupciju. Oni imaju svoju ideologiju, Bogu hvala, svatko ima svoju osobnost, opredjeljenje. Ali ovo su nuklearni problemi Hrvatske. I na to valja upozoravati. I to jedino ide na štetu političkim sadašnjim elitama, a na korist hrvatskim građanima. Zato sam uvjerena da ovo pravi put. I općenito glasovanje. Glasovanje u Hrvatskom saboru je postala farsa. Ali ne samo glasovanje, nego cjelokupni rad sabora. Glasačka mašinerija, vladajuće elite, politika koja se zove 76 glasova i radi se što se želi. Apsolutno je kontaminirana, neomogućena i minirana bilo kakva rasprava u Hrvatskom saboru kroz jedan poslovnik koji je nakaradan. Vi niste u stanju uopće elaborirati svoje argumente, argumentirano i činjenično raspravljati zato što je to unakaženo. I onda povrh svega se još ide kao glasovati. A 76 glasova je tu i radi svoj posao. Ja sam u nekoliko navrata mnogim kolegama sugerirala da radi informiranja hrvatske javnosti, svi mi koji smo oporba, apsolutno blokiramo i ne izlazimo više na ta glasovanja. Samo da ljudi vide da neki zakon nije izglasao Hrvatski sabor, nego Plenkovićeva vladajuća ekipa 76. Tako da, ako se usvoji takav jedan prijedlog, s obzirom na nakaradne okolnosti na koji su sada sveli ovo najuzvišenije tijelo u Hrvatskoj državi, možda ćemo svi odustati od toga kao znak, upozorenje da je to apsolutno nakaradno, ako tako bude, naravno i ja neću glasovat, a inače ću naravno glasovat prema savjesti, kao što sam to i sada radila. Tom klubu i toj listi uvjerena da je to ta politika koju zajednički guramo, ali isto tako, uz veliko obećanje sa strane vodstva Domovinskog pokreta, da će se u kampanji imati imperativ zajedništva. Dakle, govoriti o primjerima možemo, ukoliko su oni bili javni, znači da je bilo više od 3 osobe nazočno, uvijek sam zato da se o tome govori, kao što sam malo prije rekla, znači hrvatski građani
biračko tijelo ima pravo na to znati, jel? Što se tiče konkretno slučaja Peđa Grbina i Uljanika, pripremila sam slobodni govor. Imala sam ga na umu održati i 4 dana se znalo u klubu o čemu ću govoriti. Da bi sat, dva prije toga bila obavještena putem predsjednika kluba da vodstvo stranke kaže da ne govorimo o tome zato što treba njegovati dobre odnose s SDP-om. Konkretno vezano uz Uljanik, zna se, javno je otvoreno lobirao Peđa Grbin da se da državno jamstvo u iznosu od 720 milijuna kuna tada toj državnoj tvrtci koja je bila već na koljenima zato što je bila podlegna, nažalost, ogromnoj korupciji, pljački te tvrtke, a isto tako očito je morao djelovati po nalogu komunističkog tog vodstva te tvrtke u kojem je među ostalim i šogor maršala Broza. Tako da je ta priča vrlo transparentna, volio se šuti. Dobro, vodstvo stranke. Znači, ako vi to stavljate kao neku pretpostavku, ja ću vam reći da vjerojatnost takve jedne suradnje je jednaka vjerojatnosti da na 100 metara dubine morske izbije požar. Eto, tolika je takva vjerojatnost. Ako vi to do sada niste shvatili, drago mi da sam vas sad barem nasmijela, pa ste sada shvatili. Dakle, kome što ide na korist gledati kroz izdvojen jedan korak ili postupak, je legitimno, ali mislim da nije cjelovito i nije vjerodostojno i nije istinito. Treba sagledati cijelu stvar u cijelom kontekstu. Bila sam nezavisna zastupnica i isto tako mi je bilo jasno da ulazim u jedan kolektiv. I bila sam za to da to bude kolektiv. Na toj listi nisam bila jedina nezavisna, odnosno nisam bila jedina koja nije bila u Domovinskom pokretu. Nositelj je bio netko ko nije bio Domovinski pokret. Pa sjetite se kampanje. Ali lažno predstavljanje treba prestati. A kako se to može suzbiti? Javnim govorom. Od početka sam rekla da svoj politički mandat i svoje političko djelovanje doživljavam kao poziv da palim svjetla i da spriječavam svakoga tko pokušava ugasiti nadzorne kamere. I na tome ću ustrajati. Više struko pozivano od koga, samo možete li to pojasniti? Od stanovnika, prisutnih ljudi, dakle od svih onih koji su išli u škabar, isto tako ste bili pozvani. Što se tiče moje izborne jedinice, upravo ove temeljne stvari kroz koje možda moj politički rad do sada najviše prepoznat u javnosti se tiču 9. izborne jedinice, moje izborne jedinice. Ja svoj mandat shvaćam ne samo kao rad za izbornu jedinicu u kojoj sam izabrana, nego kao rad za opće dobro i za cijelu hrvatsku državu i naciju. Ali vratimo se na ove prepoznate moje teme. Krš Pađene je 9. izborna jedinica i upravo zahvaljujući mnogim ljudima s tog područja s kojima sam surađivala i nastavila po Boga u odličnu suradnju, sam došla do mnogo informacija koje su mi uvelike pomogle napraviti interpelaciju. Druga tema koja je isto tako prepoznata, a možda postala opasna u javnom prostoru, je moje otvoreno progovaranje protiv djelovanja i dosadašnjih koruptivnih, možebitnih radnji gospodina Kalmete, njegovog prijatelja Budimira Lončara. To su teme koje su izravno vezane uz 9. izbornu jedinicu. I nastavit ću na tome. Tu će tek se nastaviti rasvjetljavanje, recimo, slučaja Kalmeta. U 9. izbornu jedinicu, pa kao i na ostale dijelove terena, nisam išla, mogu vam ja sad navoditi nekakve relevantne razloge poput mojih obiteljskih obveza i tako dalje, međutim, ne. Političko djelovanje je političko djelovanje. Međutim, imala sam problem, gledajući sve ovo što se događa, svjesna da tu nešto jako ne valja, ako se meni unutar kluba koji je postavljen na političkim idejama koje sam ja zastupala, odjednom ti isti ljudi kažu nemoj govoriti protiv Peđe Grbina, nemojte otvarati Croatia osiguranje, vidim da nešto ne valja. Recite mi kako bi to izgledalo da sam išla na teren kao predstavnik Domovinskog pokreta, jer bih ja tada lagala ljudi. To je bilo pitanje i savjesti. Sad će mi puno lakše biti ići na teren, jer sada je svima jasno da sam nezavisni zastupnik, iako sam to bila i prije. Međutim, znate kako već je na ekranu piše saborska zastupnica Domovinskog pokreta. I Bogu hvala, to je bila moja odluka. Mislim da sam odgovorila nešto. Djelovanje, nakon određenog vremena, došao je na novo radno mjesto koje se zove vojni ordinarijat. Izdvajati jednog ministra obrane u cijelom tom životopisu opet je vaše legitimno pravo, ali mislim da nije ni cjelovito, ni posve istinito.